o vrijednosti života. Vrijednost životu može dati samo služenje kojim se okrećemo ljudskim pitanjima. Zvuči malo strogo i općenito, ali to je jedina istina koju sam spoznao sa svim njezinim posljedicama. Nitko ne može sjediti na cvjetnoj livadi poput bika Ferdinanda i nekažnjeno mirisati lijepo cvijeće. Čovjek si, stoga moraš živjeti poput čovjeka i među ljudima. Živiš poput čovjeka ako živiš pravedno, ako je iza svakog tvog čina i riječi ova namjera, ne škoditi ljudima. Ako pokušaš bez isticanja i tašte glume pomoći ljudima, ponekad samo time da ne prešutiš jednostavne istine, ponekad samo time da ne širiš dalje tuđe laži, ponekad samo time da ne kažeš da, kada svi uzvikuju da, da. Veće je junaštvo kroz cijeli se život dosljedno ne slagati s ljudskom laži, nego u određenim prigodama prosvjedovati protiv nje glasno i busajući se u prsa. Na samrtnoj ćeš postelji samo onda mirno počivati ako si svaki dan svom samosvješću služio istini. Ponekad je ona suviše jednostavna i sitničava, ali ne budi izbirljiv. Tolika je vrijednost života.